Njemačke autoceste nadaleko su poznate. Prevaliti neku udaljenost na njima je lako, nema ograničenja brzine, nema cestarine, a ceste su u odličnom stanju. Barem neke. Autocesta A11 u saveznoj pokrajini Brandenburg. Njemačka ima oko 13.000 km autocesta, A11 koja se nalazi u blizini Poljske, samo je jedna dionica, ali po nečemu je posebna, naime mogli bi ju izložiti u muzeju. Izgrađena je 1936. u vrijeme nacionalsocijalizma i od tada u prometu gotovo nepromijenjena, dakle oko 80 godina. Nije ni čudo što Lars Keller stalno mora provjeravati je li sve u redu. Cesta je puna pukotina i izbočenja koje ugrožavaju sigurnost putnika. Upravo se na ovom dijelu pokvari jako velik broj vozila. Kamionima otpadaju dijelovi, pucaju osovine. Njih naravno nalazimo i u jarcima, pa se tako i zbog toga što nemamo zaustavni trak, moramo dodatno brinuti za sigurnost ostalih vozila. A11 jednostavno nije dorasla suvremenom prometu, a to načelno vrijedi i za mnoge novije autoceste, primjerice one iz 70. i 80. godina. Najveći problem su teška teretna vozila kojih je danas mnogo više nego nekad i koja su također mnogo teža. Stručnjaci tvrde da će do 2020. broj teških teretnih vozila na njemačkim cestama porasti za 1/3. S problemom se dakle podhitno treba uhvatiti u koštac, a toga su svjesni i političari. Kurt Bodewijk, bivši ministar prometa i prometni stručnjak, ističe kako treba ulagati više novca u infrastrukturu. Moramo nadoknaditi to što nismo održavali autoceste i u hitnu sanaciju uložiti između 38 i 40 milijardi eura. To moramo učiniti ako želimo obnoviti cestovnu mrežu. Njemačkoj cestovnoj mreži potrebne su investicije. Na ovo upozoravaju poduzetnici, osobito špediteri. Arno Brucker, direktor je prijevozničkog poduzeća s oko 120 teretnjaka, kaže kako najveći izazov nije konkurencija, nego gužva na autocestama. To nam donosi veliku štetu jer zaglavimo u zastaju i za to vrijeme nam ne plaćaju, ali mislim da je mnogo gore to što naši industrijski pogoni zbog toga imaju probleme i ne rade kako treba. Oni opstaju tako što dovozimo i odvozimo sve što je potrebno i bitno im je da imaju logistiku koja funkcionira. Koliko su u njemačkoj cestovnoj mreži potrebne investicije možemo vidjeti u Bonu, u saveznoj pokrajini Sjevernoj Rajni-Vestfaliji, industrijskoj regiji s intenzivnim tranzitnim prometom. Most Friedricha Eberta preko Rajne u promet je pušten 60. godina, vjerojatno pamti i bolje dane. Kao i mnogim drugim mostovima u Njemačkoj, i njemu je potrebna temeljna obnova. Vrijeme je učinilo svoje i u lošem je stanju, osobito vezni dijelovi koji drže čitavu konstrukciju. U unutrašnjosti je stanje još gore. Imamo čelične dijelove koje je uništila korozija. Vidite da postoji potreba za hitnom intervencijom kako bi se ovu konstrukciju ponovo učinilo doraslom opterećenjima. Stanje prometne infrastrukture je alarmantno. Već godinama se mijenja samo ono najnužnije. Sitni popravci umjesto kompletne sanacije. I to na važnim mostovima. Potrebne su investicije i oko toga se slažu sve stranke u zemlji. Međutim, odakle namaknuti novac? Vrući to krumpiri u koalicijskim pregovorima demokršćana i socijaldemokrata. Kršćansko-socijalna unija zalaže se za naplaćivanje cestarine strancima. Potrebno nam je više pravednosti na njemačkim cestama. Stranci moraju napokon početi plaćati. Mi ostajemo pri tom. Njemačka i njezine ceste. Dugo je to povijest propusta. Sada će biti potrebne milijarde kako bi se prometnu mrežu opet dovelo u red. No najvažnije je da se nešto počne događati.